U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Započinjemo ovogodišnje 15. jubilarno biblijsko bdjenje. Neka bude blagoslovljeno, neka Božja riječ dopre do naših srdaca, a i onih koji možda neće biti ovdje, preporučam ih u molitvi. Ne boj se, jer ja sam te otkupio, imenom sam te zazvao, ti si moj, jer dragocjen si u mojim očima, vrijedan si i ljubim te ja. Kad preko vode prelaziš, neće te preplaviti, kad kroz vatru prolaziš, nećeš se opeći, i kada vjetrovi navale na te, da te obore, nećeš se srušiti, jer s tobom sam ja. Ne boj se, jer ja sam te otkupio, imenom sam te zazvao, ti si moj, jer dragocjen si u mojim očima, vrijedan si i ljubim te ja. Kad preko vode prelaziš, neće te preplaviti, kad kroz vatru prolaziš, nećeš se opeći, i kada vjetrovi navale na te, da te obore, nećeš se srušiti, jer s tobom sam ja. I zato ne boj se, jer ja sam te otkupio. Sjedim do tvojih nogu, glave pognute, ne mogu pogled dignuti, gledati u tebe. Šutim, srce te želi, moje usne ne govore. Znaš sve moje misli, sve moje molitve, da te samo dotaknem i dodirnem ti haljine. Moje srce bilo bi cijelo, sve rane bi nestale, da te samo dotaknem i dodirnem ti haljine. Moje srce bilo bi cijelo, da te samo dotaknem. Sjedim do tvojih nogu,
pružam ruke drhtave, suze polako klize niz moje obraze, da te samo dotaknem i dodirnem ti haljine, moje srce bilo bi cijelo. Doista pohvalu zaslužuje vaša župna zajednica što je iznjedrila ovaj jedinstveni, neobični, ali vrlo dragocjeni oblik štovanja Božje riječi, a koja je uvijek zapravo predstavnik Boga, pa je to i oblik štovanja Boga. Zašto se Bog često puta odmiče od naše stvarnosti života? Zato je naša vjera nekada smrti. Nekada se udara našom glumom, našim pretvaranjem, našim lažima. Što im kaže Bog u proroku? Biću ti blizak, biću tvoj prijatelj, ali nemoj biti glumac u vjeri. Nemoj se pretvarati, jer uzaludan ti je post, uzaludno ti je sve odricanje, ako nema pravednosti i ljubavi. Ako nisi pravedan čovjek, ako nisi iskren čovjek, ako u taj svoj život nema ljubavi, da nikada na zlo, na nepravdu ne vraćaš isto vjeru. Ako tako činiš, ako tako živiš, onda ću čuti tvoju riječ. Čut ću tvoju molitvu, jer dolazi iz tvoga iskrenog srca. Jer Biblija nije knjiga maravih ideala. Nije knjiga kozmetičkih svetaca, nego najdublja knjiga životne realnosti. Točno ovakve kakve je ljudske povijesti, krvove pune prijevara, bluda, ubojstava, krađi, svega. I Bog se u svemu tome izdiže, žito kukor se odvaja i opet Božja stvar pobjeđa i raste. I na kraju će ih pobjediti. Pa se uvijek u ovom trenutku povijesti pitamo, pa gdje je taj Bog, pa kakav je ovaj svijet? Pa ko da je ikad bio drugačiji? I uvijek će se dogoditi, događalo se i događa se, da će biti vjernih Noa, bogobojasnih ljudi koji svoj pogled usmjeravaju prema onom izvornom planu koji je Bog zamislio s čovjekom i s prirodom, koji osluškuju taj Božji glas i žele biti Božje oružje u ostvarenju Božjega plana. Teško kada mi prolazimo pred čovjeka koji ne voli, a ne prepoznajemo njega, brata i sestru, koji je stvoren na sliku Božju. U njemu je ta klica Božjeg poziva, koji je pozvan preko nas ostvarivati. I zato nam današnje evanđelje upravo to stavlja, da imamo ljubavi jedni prema drugima, a jedni prema drugima budemo ti koji ćemo se oslanjati, koji ćemo pomagati jedni drugima, da ne klonemo, nego da rastemo u vjeri, nadi i ljubavi. I zato je prekrasno da ste večeras htjeli doći ovdje. Prekrasno je da ste htjeli Bogu reći poput Marije, da, neka mi bude po riječi tvojoj. Želimo slušati i čuti tvoju riječ. Želimo po njoj živjeti. Jer znamo da je to riječ života vječnoga, kako je to Petar govorio Isusu. Jer znamo da po toj riječi dolazi obilje tvoga mira i tvoga blagoslova u naš život. Jer znamo da po toj riječi jedino će na koncu se i ovaj svijet ravnati i naši životi ravnati. Jer kako Bog reče, tako će i biti. Neću vas evo na početku odmah previše hvaliti, ali vi ste jako lijepo, mogu reći slobodno, započeli ovo sveto korizmeno vrijeme. Hraneći se Božjom riječi, čitajući sveto pismo. Vjerujem da ste započeli upravo s tom nakanom jer se želite promijeniti. Želite raditi na sebi, svjesni za ono što živite, a to je Kraljevstvo nebesko. A jedna od najvećih molitava svakako je biti zajedno s Božjom riječi. Družiti se s Božjom riječi, čitati Božju riječ. To je jedna od najvećih molitava. Evo i zato nas poziva na ljubav. I zato nas poziva na opraštanje.
poziva nas da korijene zla i grijeha iščupamo iz vlastitoga srca. Da nam nikada više ne padne na pamet uvredljiva misao o bratu, glupane, luđače, a kamoli nešto gore. Uvredljiva riječ, iako neznatna, dokazuje prisutnost zla u vlastitome srcu. Samo onda kada u tvom srcu ne bude bilo ni najmanjega traga zla, tvoja će pravednost biti obilnija od pravednosti pismoznanaca i farizeja. To je doista krasan običaj u korizmenom vremenu čitati Bibliju, o njoj razmišljati i ne zaboraviti da ona postoji. Da, s radošću ćete otići i u miru ćete biti vođeni. Gore će i brda klicati od radosti pred vama i sva će stabla u polju pljeskati. Umjesto trnja rast će čempresi, umjesto koprive mirta će nicati. I bit će to Jahvi na slavu, kao znak vječan neprolazan. Riječ Gospodnja. Božju riječ pobožno slušajući, vjerno je proglašavajući, Sveti sabor slijedi svetog Ivana koji veli: navješćujemo vam život vječni koji bijaše kod Oca i pokazao se nama. Što smo I priča ide dalje, vidite, s tim Božja riječ ne stoji. Kad sam ja doktorirao, onda sam dobio nekakvih novaca od kolega i prijatelja da nešto sebi kupim. Šta ću kupiti da mi bude nešto trajno. I ja kako volim umjetnost, ja naručim kod zagrebačkog slikara Sedera da mi napravi Jeremiju. Nek imam to kao trajnu uspomenu, time sam se bavio i to mi je dio života. On je to meni napravio, pred sam rat. I naravno napravio mi je i donio, ja sam tada bio u Sarajevu. I onda mi je dao jednu, neće reći koliko to stoji. Znate, to je uvijek problem. Ja računam da ću onoliko koliko ima. I onda on kaže, sam ga pretplatio, pa mi da još jednu slicu. Na onoj prvoj što je on i uokvirio, prikazan je Jeremija digao ovako ruke, kaže, a iznad toga ono zlo se nadvilo kao onaj oblak iz koga će grad. Kažu ljudi, promijenite se, evo zlo se približilo, obratite se. A ona druga prikazuje Jeremiju kao starca, on je dugo živio pa su ga njegovi sunarodnjaci otjerali u Egipat i tamo mu se gube tragovi u pijesku Egipta, a on nije htio ići. On se naslonio kao starac na štap, ovako gleda u daljinu, ne ide mu se, a mora ići. I ova druga je bila kod moje majke, da je Jeremija starac u Bosani, to je prešlo u Slavoniju, a ono je sve ostalo i propalo sa svim što sam imao. Dakle, knjige, spisi, sve, jer sam se ja vratio iz Svete zemlje, tamo sam studirao, subspecializaciju sam imao, pa sam se vratio 90. Evo vidite koje vrijeme. Vidite, poslije Daytona, u toj kući u Sarajevu, nije nađeno ništa da je bilo uporište, bili su topovi i tenkovi. Ništa nije nađeno, jedan kolega koji je ušao prvi našao je, vidite, Jeremiju. Od, ne znam, možda mojih, 80 umjetničkih slika koje sam ja skupljao, ne znam, jedini je Jeremija. Po kojoj logici je to ostalo, nitko živ danas ne zna. U toj kući ostale su 3 stvari. Spomenik Hristovoj i ljudskoj patnji u crkvi, na oltaru, to su grede od hrastovine. Križni put, znak kaplice, to je mozaik, pa nisu ga mogli skinuti, računala da će to biti njihovo. I pronađen je Jeremija patnji. Kad vi podvučete crtu
i tražite zajednički nazivnik, spomenik Kristovoj ljudskoj patnji, križni put kao patnja, i Jeremija patnji, ja sam shvatio, poruka je iz toga patnja. Morate proći kroz patnju. I zapravo negdje to sve prebolje. Ja sam tako to shvatio, vidite, nije sve zlo za zlo, jer sam sve izgubio, došao sam ovdje, nisam ni slutio da bih mogao postati ovdje profesor, vidite, počeo sam pisati, napravio sam više nego da sam tamo ostao ili da sam bilo gdje drugdje ostao, jer se u meni probudila neka nova snaga. Vidite, i kad ja studentima ovo ispričam, onda oni uvijek misle da ću ja njih na ispitima pitati Jeremiju. A ima i drugih proroka, pa i ne mogu samo Jeremiju, oni nauče samo Jeremiju, jer oni misle da je samo Jeremija. A ima i tu istine, pitaj Jeremiju. Ipak Jeremiju treba malo bolje pripremiti. Evo, na kraju vidite, želim reći da je to zapravo odredilo moj život. Ja ovako kažem malo u šali, a ozbiljno mislim, kad jednog dana svi ćemo doći Bogu, i ja dođem Bogu, a i vi ćete doći, vi imate svoje obitelji, pa imate 2, 3, 4, 5 djece, pa unučad, pa pravunučad, pa već muž, ženu, pa ne znam, svako će neko vući. Reći, Bože, evo, ja sam imao to, nismo se nešto svađali, mučili, živjeli, pa evo, budi milostiv na meni. A ja ću doći, vidite, s čime? S Biblijom. I šta će Bog reći? Evo vidite, tom si Biblio ti mučio studente i studentice. I pitanje, vidite kako će me onda... Možda vas Jeremija dočeka. Možda mi dočeka. Ja, evo, s ovim riječima, s ovim jednim malim, ovo nije ni iskustvo, jedno, evo, ni svjedočanstvo, ja sam to ispričao ovako, to je dio mene. I sad ta slika koja je ostala sačuvana, Jeremija, ona se nalazi na naslovnoj stranici knjige Starozavjetni prorok. Plava knjiga, ali sad ima i sve. Je. Studenti nad njom plaču, Jeremija plako nad gradom i narodom, a studenti nad knjigom tom. Ko si usuzama žanje u pjesmu? Moraju je pročitati. Dobro, ja vam doista želim, drago mi je da sam ovdje dolazio, ja sam dolazio i ne znam koliko ima godina, bio pokloni Frkin ovdje, pa sam dolazio ja, neka predavanja sam ovdje držao, ovdje češće dolazim, moja sestra živi u Čiču, pa moja majka je pokopana u Čiču i tako dalje. Dakle, ovo je negdje moja relacija, ja češće puta kažem u ovaj kraj, drago mi je da sam ovdje imao večeras tu i čast i zadovoljstvo održati ovu svetu misu i reći vam otprilike ono što mislim, što osjećam i što mi je davalo snagu u životu i što me i sad nosi. Vama želim, vi koji ste mladi, želim da ne samo imate Bibliju, nego Biblija je da se čita, da se o njoj razmišlja i da se nastoji po njoj i iz nje živjeti. Ja sam rekao da nitko od nas nije bijel, Biblija nema, ona govori o ljudima koji su nepotpuni, koji su grešni, koji imaju svoje granice. Ali Biblija zapravo, vidite, govori o vjeri. Sad ću vam nešto reći. Vidite, na jednom mjestu Isus kaže sve je moguće onome koji vjeruje. Tanta dinata pistemonti. Sve je moguće onome koji vjeruje. A zapravo to bi se moglo prevesti na jedan moderni izričaj. Vidite, vjerujem da svaka granica ima svoju granicu. Da nema granice koja je apsolutna. I to nas zapravo nosi da je moguće svaku granicu prekoračiti, pa čak i onu granicu smrti. Evo, s tom veselom, ja bih rekao uskrsnom porukom, ja vas pozdravljam. Imamo i tamo. Još jednom hvala vam svima, hvala župniku što me je pozvao i dao mogućnost. Hvala evo mojim studentima, ako su dobri vi pohvalite, ako nisu dobri zažmirite, kao i prema svojoj djeci, jer zapravo utješno je, vidite, da smo mi svi Božja djeca i ako nismo dobri, opet smo njegovi. Stranica 48.
Od tih 175 dojmova, ja sam svega 7 izdvojila. Dakle, bilo je jako teško. A ono što mogu reći je da dojmovi su bili toliko primamljivi, da nijedna svjetska knjiga nije me toliko interesirala kao ti dojmovi. Profesorica književnosti kaže. Dobro, sad o tom potom. Dakle, ja vam preporučam u svoje slobodno vrijeme, mislim da se župnik neće buniti, da kod njega knjigu dojmova zatražite i da je kompletno pročitate. Vrijedi je pročitati. Ja ću sada pročitati 4 dojma, a onda će u drugom dijelu, tako je zamišljeno, 3 još Mato pročitati. Prvi dojam, predragi Bože, hvala ti za tvoj najizvorniji dar Božje riječi. Hvala ti što je tvoja riječ vječna i uvijek nova, što je svjetlo i moja duhovna hrana. Ivan Miklenić, urednik Glasa Koncila. Drugi dojam, hvala dragoj župnoj zajednici župe navještenja Gospodinova, što otvara sveto pismo i čita Božju riječ. Bog vam dao snage za dalje. Zahvalan predsjednik Hrvatskog biblijskog društva. Treći dojam. Hvala ti, dragi moj Bože, za ovo iskustvo slušanja, čitanja i razmišljanja o tvojoj riječi. Srce mi je puno, a duša radosna. Hvala ti na mojoj obitelji i na svim milostima. Ivana Anđel. Četvrti dojam. Ovo mi je bio prvi put što sudjelujem aktivno u biblijskom bdijenju. Nezaboravno iskustvo, pola sata je prošlo u trenu i činilo mi se da je svaka riječ poslanica koju sam čitala upućena baš meni. Ovo mi je poticaj da češće, odnosno redovito, uzmem Bibliju i naglas je čitam. Žrtvovno. Hvala ti, Gospodine, što imam tu čast navještati riječ tvoju. Ta riječ koja izlazi iz tvojih usta 100 puta je bolja od bilo kakve druge riječi. To je milost velika. Ana Lerović. Ovo je bilo moje prvo čitanje Biblije na biblijskom bdijenju. U početku sam se malo bojala, ali čim sam stala za ambon, strah je nestao. Došla sam nemirna i prestrašena, a odlazim mirna i hrabra. Čitala sam završetak Judite i početak Estere. One su sve hrabro prepustile Bogu. Potaknule su me da i ja sve prepustim Bogu i ne brinem toliko. Dobri Bože, puno ti hvala na ovom predivnom iskustvu. Ema Koprić. Zadnji dojam iz ovog izabranog. Na dan cjelodnevnog euharistijskog bdijenja u župnoj crkvi klečim pred Gospodinom i čitam zadnje poglavlje Matejevog evanđelja. Čitao sam o Isusovom uskrsnuću i uzašašću. I na kraju stoji Isusovo obećanje. Ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Iako nije. Ono što je meni večeras posebno, čim sam ušla u crkvu, znate, kao da sam došla ne svojima, u neku rodbinu, među prijatelje, među svoje, one koje volim, koje su mi dragi. Tako da zapravo vidim kako snaga Božje riječi nas povezuje, kako ovo duhovno zajedništvo je daleko jače i snažnije nego ovo krvno, a imamo svi iskustva ovo krvnog zajedništva, kako se danas nažalost urušava jer upravo manjka ovo. Pa evo što drugo reći nego sam oduševljena. Posebno sam oduševljena što braća svećenici čitaju Božju riječ. U nas toga mi smo tek početnici, nije bilo. Čitali su vjernici, laici, mi sestre, ali nismo svećenike. Morat ćemo sad se potaknuti vama, vidjeti pa njih malo motivirati. Tako da, i evo preporučamo vam se u molitve, zahvaljujemo vam za našega i vašega Matu i zahvaljujem za gospodina Ivicu. Gospodin Ivica i ja smo Facebook prijatelja, večera smo se uživo sreli.
ovdje večeras 7, savršenstvo je. Pozivamo vas da dođete i k nama, kad se ovdje bilo i hvala vam puno. Pisao jedno svjedočanstvo jedne mlade dame koja je došla, cijela je kraj mene, nekako mi čudno izgledala. Sva se tresla. Pa pogledam je, onda je pitam, rekao, Anđele, što je nešto u redu, jer ti nije dobro? Veli, ja sam se zapisala i mene je tak strah, mene je taka trema, veli. Ma kako ću ja to čitat? Ja prvi puta čitam. Gledam je, rekao, daj, ajde, rekao, daj, klekni. Ajde se pomoli se ovdje Bogu i Svetog Duha da ti pošalje. Vidjet ćeš, bit će dobro. Otvorit će ti usta, oči. Bit će jako dobro. I ove kako vi mene tješite. I sad došlo je vrijeme da ona ide. Ako idemo, moramo ići da Bog. Ona se ovak tresla. Jel? I rekao, dobro, ćemo pustiti čitača, nek produži koje par minuta, jel? I ona veli, ja ću se pomoliti. Ona se pomolila, mi smo otišli. Kad je ona počela čitati, pa to je bilo milina. Milina slušati taj naglasak, mislim, polako je čitala, predivno, puna je crkva je bila. I sad smo došli sa sljedećim čitačem, da ona druge druge. Kaj sam ja gotova? Da, pol sata je prošlo. I joj, ona je skakala, ljudi, ona je... Pa kad ja mogu sljedeći put čitati? Rekao čovjek, moraš se zapisati ako ima slobodno mjesto, jel? Ali bilo je predivno to vidjeti. Šta Božja riječ čini, otvara srce. Ja želim da i vi, čitajući Bibliju ovih dana i čitajući Bibliju svaki dan, idete prema boljem životu, idete prema pravednijem životu, idete prema životu nade i prema životu svijeta. U narodu postoji izreka, nije ničije do zore pjevati. Sve u životu zapravo prolazi, nitko i onaj na vlasti i bez vlasti, sve to brzo prođe i život kao takav brzo prođe, čovjek se u konačnici nađe pred sobom i nađe pred Bogom. Najljepše je u životu ako čovjek nije izgubio svoju dušu, ako je nije nikome prodao. Na to nas Biblija opominje i pazimo na središte svoga bića, pazimo